O, vidi što se našla. Šta to? Nasada nije neko smeće koje vjerojatno ne želim vidjet. Je moguće da si to našla? Aha, i to oba filma. Tako da bi moglo biti zanimljivo. Pa hajdemo gledati. 3 hours later. Bilo je zanimljivo. A, baš jako zanimljivo. Ok, vrijeme za klasiku lovac. Ok, budući da u ovom videu radim oba filma, jer ste vi tako tražili, morat ću za ovo objasniti oba filma, znači individualno svaki film. Ovako, oba filma su španjolski filmovi koji su originalno zovu La Leyenda del Viento del Norte i El Regreso del Viento del Norte. Inače, ja nemam blago pojma španjolski, tako da ako sam slučajno krivo pročitao, ubite me. Legenda je nastala 92. godine, a povratak 94. godine, a engleski prevod je nastao od Nelvane 97. godine, a kod nas oba filma došli na VHS kazetama u Blitz Baby izdanju. Prema tome vam je poznato čiji je ruku djelo. Također su se oba filma nalazili u najavama na tim kazetama i upravo su ovako išle. Stoljećima stara baskijska legenda oživotvorena je u animiranom filmu koji oduzima dah. Borba troje djece protiv podivljalog sjevernog vjetra puna je neizvjesnosti. Jedini saveznik bit će im more. Buči, zviždi, leti, prijeti, tko li mu je sad na meti? Bježe djeca, bježe ljudi. Sve će odnijet vjetar ludi. Inače, filmove nikad nisam imao prilike pogledati sve do sada, tako da će ovo biti prvi put da ih gledam. Pa bez nekog odugovlačenja, pogledajmo što se događa u ovim filmovima. Ovako, sama legenda o sjevernom vjetru. Nekada je sjeverni vjetar harao svijetom uništavajući sve što je naišao. No kitolovci i indijanci su se udružili i sa moćima prirode zarobili sjeverni vjetar u vazu. Od tog dana su sklopili sporazum i odlučili se svake godine sastajati da bi održali ceremoniju u povodu tog udruženja. I tu se onda ubacuju ovo dvoje djece koji polaze za mornarima koji se spremaju za ceremoniju. No tu se još pojavljuje čovjek zvan Eutanazije. Gospodine Eutanazije. Zašto ja moće svaki put kada čujem njegovo ime čujem Eutanaziju? Koji želi osloboditi sjevernog vjetra da bi zavladao svijetom. Tako da on isto polazi na ceremoniju. Također nam je gusar da nakon što on uzme vas da ga poveze natrag i pokupi svo blago koje želi. I sad smo u zaljevu gdje se ceremonija održava. Eutanazija ostvario svoj zao plan dok se nisu miješali klinci koje sam spomenuo. I poglavićin sin koji su ga preveslali i uzeli vazu. I potom su vratili vazu na njezino mjesto i tako su postali članovi sporazuma između kitolovaca i indijanaca. A Eutanazija svezali i zatvorili. Ok, malo piće zvuči komplicirano i teško je pratiti što se događa jer toliko se stvari događa jedan put i još likovi imaju prevelike rečenice, pa mi ponekad teško pratiti. No opet, vrlo jednostavna priča i legenda zvuči zanimljivo. Likove koje pratimo su okej, nije da imam neko favorita, niti neko kojeg ne volim. Sve u svemu, prvi film je dobar. Samo da ne pričate o liku, bilo bi lakše pratiti film. A sada sinkronizacija je onak dost dobra, samo bih se malo žalio na Nadu Roko, koja jest meni najdraža glumica, ali stvarno, zar mora svaki lik imati istu boju glasa? Sagni se, nećemo te nas vidjeti! Možda Martin neće ništa saznati! Rekla sam ti da su to Martinova djeca! Dok si ostali su okej. Okay. Dobro, sljedeći film! Drugi film započne tako što Eutanazije ukrade vazu i oslobodi sjevernog vjetra. Baš krasno! I vjetar obuze njegovo tijelo i vjetar se kani osloboditi vaze i prekinuti sporazum među kitolovaca i indijanaca preko djece koja su postavila vazu na mjesto u prošlom filmu. Pa onda tu nastaje borba između djece i sjevernog vjetra. No prije te borbe djeca su imala san kako se trebaju boriti protiv sjevernog vjetra. Drugim riječima, vatra je njegova slabost. Tako da su ga uz pomoć vatre porazili i strpali ga opet u vazu. I sporazum se održao i dalje. Drugi film je više fokusiran na klince i njihov sukob između sjevernog vjetra, kojeg u hrvatskoj sinkronizaciji utjelovio nitko drugi doli Žarko Savić. Ali čim opet skupim svu svoju snagu, ostavit ću ovog bezveznjaka. Da će svijet opet biti u moći sjevernog vjetra. Ono, totalno opet dobivam sjećanje na Grdana ili Hellsponta. Uglavnom, opet dobar film. Što više reći, ako želite pogledati ova filma, možete ih naći na YouTube-u sa hrvatskom sinkronizacijom. Eto, toliko od mene i od ovog videa. Do nekog drugog puta. Pozdrav!